Dobrodošli poštovani gledatelji, vrijeme za dnevnik. Evo što od najava izdvajamo. U Osijeku traje Green Matrix Summit posvećen Europskoj godini vještina, naglasak na vještinama potrebnima za zelenu i digitalnu tranziciju i podizanje svijesti o borbi s klimatskim promjenama. Izgradnja prve koncertne dvorane u povijesti Osijeka u završnoj fazi, u tijeku je postavljanje trodimenzionalne akustičke ljuske nad gledalištem s 404 sjedeća mjesta, još neviđene na ovim prostorima. U Đakovu potpisan je ugovor za potpore poticanja gospodarstva, najpopularnija mjera za sufinanciranje nabavke nove opreme i za nje slijedi mjera za zapošljavanje. Dobrodošli još jednom na početku dnevnika. Green Matrix Summit, međunarodni događaj posvećen promociji i razvoju novih vještina potrebnih za zelenu i digitalnu tranziciju i transformaciju gospodarstva, uz to poslužit će kao platforma za podizanje razine svijesti o borbi s klimatskim promjenama i značaju European Green Deala za dobrobit i zdravlje građana i budućih generacija. S obzirom da je Europska unija proglasila ovu godinu Europskom godinom vještina, ovim summitom Gospodarski centar i Osječko-baranjska županija kao organizatori daju svoj doprinos. Promjene su postale naša svakodnevica, više no ikada prije. Uz bok s njima idu i tranzicije, jer svatko tko želi opstati na tržištu mora se prilagođavati. Vještine svakog od nas kao pojedinca sve više dolaze do izražaja, pa ne čudi da je Europska unija godinu za nama proglasila Europskom godinom vještina. Onima potrebnim za zelenu i digitalnu tranziciju i transformaciju gospodarstva, te podizanje svijesti o klimatskim promjenama, bavi se Green Matrix Summit u Gospodarskom centru Osječko-baranjske županije. Svjedoci smo klimatskih promjena, svjedoci smo da se mijenja i trendovi, da se mijenja gospodarska slika, da moramo ići u smjeru ubrzane i tehnološke tranzicije, tehnološkog razvoja, da moramo pratiti sve neke nove vještine koje nas čekaju. Iz tog razloga i s tim ciljem je organiziran ovaj summit. Prvi je ovo put da se ovakav događaj organizira u Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji. Koliko su teme bitne govori i činjenica da su se odazvale institucije kao što je Europska komisija u Hrvatskoj. Veliku ulogu u zelenoj i digitalnoj tranziciji, kada je u Hrvatskoj u pitanju, trebao bi odigrati nacionalni program oporavka i otpornosti. Hrvatskoj je zapravo kroz ovaj plan Europske komisije na raspolaganju do 10 milijardi eura do kraja 2026. Od toga gotovo 40% za zelenu prilagodbu, gotovo 20% za digitalnu prilagodbu. Tako da sama činjenica da je ovaj plan prihvaćen i da se provodi na ovaj način s ovim postocima govori da je Hrvatska spremna apsorbirati i da ima viziju toga koliko je i digitalno i zeleno potrebno i važno kad govorimo o našoj zajedničkoj budućnosti. Podršku je pružila i Europska investicijska banka, koja je u Hrvatsku u posljednjih 50 godina uložila više od 7,5 milijardi eura. U skladu s vremenom sada većinu novca ulažu u zeleno i digitalno. U Hrvatskoj nastojimo prednjačiti i dati prioritet zelenim projektima. Najveću pozornost dajemo proklimatskim rješenjima koja su uvijek prioritet za EIB. Jedan od glavnih prioriteta su održivi promet i povezanost. Biće ovo prilika da studenti, ali i poduzetnici i gospodarstvenici nauče nešto novo. No od približno 50 panelista koji sudjeluju na samitu, nove ideje planira dobiti i sam organizator Osječko-baranjska županija. Naše nadležnosti svakako jesu i obrazovanje, i zdravstvo, i promet i ostale stvari koje županija provodi, međutim nisu toliko važne i te nadležnosti ukoliko nema želje, volje i snage, ali i poticaja stvoriti jedno pozitivno okruženje za razvoj gospodarstva, ali i za razvoj naše zajednice općenito. Potpredsjednik Vlade Ivan Anušić kao dugogodišnji župan Osječko-baranjske županije imao je dobar uvid u kretanja na našem području i u ovom segmentu. Ali da bi sustigli trendove koji su u svijetu u ovom trenutku na snazi ili koji su aktualni, moramo pojačati i ubrzati te tranzicije. Prvo, smatram iz moje pozicije, sad kad govorim kao ministar obrane i kad govorim kao potpredsjednik Vlade, moramo prvenstveno zakonsku regulativu olakšati i na neki način omogućiti lakši protok svih tih tranzicija kroz zakonodavstvo Republike Hrvatske. Svoj dio kolača svakako planiraju iskoristiti i Osječko-baranjska županija i grad Osijek. To su osnovne smjernice koje nam zapravo nosi novo financijsko razdoblje povlačenja evropskih sredstava koje nam stoje na raspolaganju, a isto tako činjenjem digitalnih procesa i unapređenjem digitalizacije u realnom sektoru i u svim ostalim sektorima zapravo naše gospodarstvo, naše poduzetnike činimo konkurentnima na tržištu, efikasnijima i učinkovitijima. Klimatska ekonomija, digitalna era, zeleno i digitalno, pokretači promjena.
Teme su ovoga samita koji nudi onaj praktični oku vidljiv dio kroz Exhibition Space i interaktivne prezentacije brojnih institucija i tvrtki. Od Osječkog Ferita preko Orke do Biosa i AKD-a. U Đakovu su potpisani ugovori za još jedan ciklus dodjela potpora poticanju gospodarstva. Ukupno je dodijeljeno sredstava u iznosu od 327 tisuća eura, što je nešto manje od ukupno osiguranog fonda. Za potpore su se prijavili poduzetnici iz raznih djelatnosti, prijevoznici, trgovci, građevinari, kozmetičari, vlasnici servisa za čišćenje. Većina njih posluje godinama, imaju zaposlenike, dodaju da nije lako, ali da je gospodarska klima stabilnija, pa se nekako opstaje, nerijetko i širi. Svi ovi Đakovčani svoju egzistenciju ostvaruju kroz vlastiti biznis. Neki su prijevoznici, neki trgovci, vlasnici salona. Prije 5 godina svoj salon za uljepšavanje pokrenula Martina. U ponudi ima razne kozmetičke tretmane, a da bi bila u korak s trendovima, stalno ulaže i u nove uređaje. Kupit će ih sredstvima iz ovih potpora. Ja sam osobno iskoristila za nabavu opreme koja je dosta skupa i tako da nam ovo jako dobro dođe. Ja sam iskoristila, na primjer, stol za manikuru, za pedikuru, rasvjeta, sve što je potrebno, a to je poprilično sve skupo. Trudimo se zadržati taj standard poput drugih zemalja, jel tako, da ne kaskamo, što bi se reklo. Zato nam je potrebna oprema, educiranje, a to nam se pruža ova potpora. A mjera za nabavku nove opreme ujedno je i najpopularnija. Od 249 potpisana ugovora, više od polovice odnosilo se upravo na tu mjeru. Slijedi mjera za zapošljavanje te sufinanciranje aktivnosti u turizmu. No moguće je prema potrebi aplicirati i za kombinaciju mjera i na taj način zatvoriti financijski okvir za veći dio poslovnih potreba. Poticanje nabavke nove opreme, stručno usavršavanje, odnosno osposobljavanje radnika, i polaganje stručnog ispita. Mislim, Bože moj, dobro će doći. Bavimo se veleprodajom ugostiteljske opreme, poslujemo već 8 godina tu na području grada Đakova. Ovo nam jako puno znači, zahvalio bi se gradu, zahvalio bi se gradonačelniku. Već 2 godine zaredno smo dobili. Nadam se da će tako biti dalje. Još jednom iskreno hvala. U Đakovačkoj gradskoj upravi na sve načine, kažu, nastoje poticati poduzetništvo i obrtništvo, koje se u zadnje vrijeme doista i obnovilo na razine još od prije 2008. Jer svakim danom bilježimo novootvorene obrte. Nije to ni čudo kad se uzme u obzir razno razne mjere koje su raspisivane i sa strane Osječko-baranjske županije i ministarstva i HZZ-a i grada Đakova. Nije čudo da ljudi se lakše odlučuju na poduzetničke poduhvate, na tu ipak nekakav rizik ulaženja u poduzetničke vode. Nekako osjete da možda i ta poduzetnička klima malo pomalo, ali ona se kontinuirano mijenja u Hrvatskoj, olakšava se poslovanje poduzetnicima, obrtnicima, a i ono se i financijski potiče. Osim broja obrta na nekadašnje razine, vraća se opet i zaposlenost u Đakovu. Najveći broj Đakovčana radi u poljoprivredi, no razvijaju se i svim drugim pravcima, u drvnoj industriji, turizmu, trgovini, uslužnim djelatnostima. A pored toga, Đakovo ostaje i obrtnički i trgovački grad, s puno sitnih obrta, po čemu i jest prepoznatljiv. Izgradnja prve koncertne dvorane u povijesti grada Osijeka polako ulazi u završnu fazu. U tijeku je postavljanje trodimenzionalne akustične ljuske nad gledalištem s 404 sjedeća mjesta, još neviđene na ovim prostorima, a dvorana se prostire na 1000 četvornih metara. Projekt je vrijedan 1 milijun i 700 tisuća eura, a građane Osijeka neće koštati niti eura. Jednom u 100 godina. Ta se rečenica mogla čuti ovoga prije podneva u Osječkom kulturnom centru, jer koncertne dvorane u kulturnim metropolama grade se upravo takvom dinamikom. Osijek će koncertnu dvoranu dobiti po prvi put u povijesti. Koncertna dvorana na oko 1000 četvornih metara, koja će imati oko 400 sjedećih mjesta, definitivno će dići kulturu u gradu Osijeku, odnosno ja bih rekao da će nas pozicionirati na kulturnu mapu i Hrvatske, ali i Europe. Jer ono što se radi neviđeno je na ovim prostorima. Akustična ljuska koja se diže nad gledalištem kao da dolazi iz budućnosti, a izvođači se s ovakvim nečim nisu susreli u 30 godina rada. Radovi se sastoje iz dvije faze. Jedna faza je uređenje gledališta, druga faza je uređenje pozornice. Na uređenju gledališta imamo akustičnu ljusku i pod gledališta. Akustična ljuska je trodimenzionalni plašt koji oblažemo sa drvenim elementima koji su trodimenzionalno oblikovani. Što se tiče same pozornice, u pozornici sad radimo nasroplje od čelične konstrukcije
i nakon toga dolazi do ugradnje scenske tehnike. Jednom kada bude dovršena, koncertna dvorana pružit će Osijeku i Osječanima potpuno nova iskustva. Mi imamo i već godinama i umjetničku akademiju, imamo ovdje niz različitih kvalitetnih višegodišnjih glazbenih projekata koji će sada dobiti prostor za daljnji rast. To nas naravno stavlja i na neku europsku kartu, to omogućuje da Osijek bude, kao što je i postalo zadnjih godina, i središte boljih festivala, natjecanja i naravno koncerata koji do sada nismo mogli održavati, jer prostor za neke velike simfonijske orkestre Osijek zaista nikad u povijesti nije imao. Sada ćemo prvi put moći i publici u Osječkoj prije svega ponuditi čitav jedan spektar programa koji do sada nismo u Osijeku imali gdje održati. Izgradnju koncertne dvorane prate i sve veća izdvajanja za kulturu. U idućoj godini za kulturu ćemo izdvajati 5,1 milijun eura, što je čak 620 tisuća eura više nego 2023. godine. Kao što znate, planiramo temeljitu obnovu i rekonstrukciju Hrvatskog narodnog kazališta, energetsku obnovu dječjeg kazališta, planiramo zgradu i dvorište u tvrđu Bezendorfe u ulici privesti namjeni i staviti u funkciju kulture, tako da će biti uistinu puno sadržaja. Kao što znate, Osječko ljeto kulture smo ostavili program na 2 mjeseca koji je bio potpuno besplatan za sve naše sugrađane a i goste, preko 80 različitih kulturnih programa i veseli nas da iduće godine ćemo ta sredstva i dizati, a tijekom 2024. godine, odnosno konkretnije u drugoj polovici 2024. godine ćemo otvoriti ovu prekrasnu koncertnu dvoranu i još bih napomenuo da je grad Osijek osigurao sredstvo od 200 tisuća eura za klavir koji će doći ovdje u koncertnu dvoranu i tijeku je javna nabava. Radovi na uređenju interijera koncertne dvorane iznose 1.700.000 eura, no Osječane neće koštati niti eura, jer 930 tisuća osiguralo je Ministarstvo kulture, a preostalih 770 tisuća Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU. Održana je posljednja sjednica Vukovarsko-srijemske županijske skupštine u ovoj godini. Glavna odluka bila je usvajanje proračuna za novu 2024. godinu, koji je znatno manji, ali čisto iz proceduralnih razloga, jer od 1. siječnja financije bolnica u Vukovaru i Vinkovcima nisu dio županijske blagajne. Ove godine proračun Vukovarsko-srijemske županije bio je oko 200 milijuna eura, a sljedeće godine predviđen je na razini od oko 137 milijuna eura. 2023. godina u povijesti Vukovarsko-srijemske županije ostaće zapamćena po prvom proračunu u eurima, no i rekordnom iznosu, a čak 200 milijuna eura prošlo je kroz županijski račun. Sljedeće godine ipak malo drugačija situacija, no razlog je čisto proceduralne prirode. Sljedeća godina razvojan proračun u kojemu sva davanja povećavamo, ali on 137 milijuna eura. Dakle, da ne bi nekoga iznenadilo, manje značajno iz kojeg razloga, iz razloga što bolnice od 1.1. prelaze pod ingerenciju ministarstva, tako da one sva davanja vezana uz bolnicu ne prolaze kroz naš proračun. U ovoj godini donijeli smo niz općih akata koje su sve otišle ka ministarstvu, resornom koje je to pregledalo, nijedan akt nije vraćen, znači da je svaki napravljen u skladu sa zakonom. Kroz te akte pokrili smo znači i ove aktivnosti što se tiču pogotovo poljoprivrede, šumarstva i lovstva, to je što nama puno znači ovi projekti i programi navodnjavanja, isto tako u akte za poticanje i gospodarstva gdje smo osigurali kroz to sredstva da se pomogne srednjem i malom poduzetništvu. Vijećnici Vukovarsko-srijemske skupštine usvojili su tijekom sjednice od 2023. i niz demografskih mjera. Gdje smo znači svakako gledali da se pomogne mladim obiteljima kod kupovine prve nekretnine, za obitelji koji imaju 4 više djece da im se pomogne sufinanciranje njihovih troškova, kao i majkama za očuvanje trudnoće, prevoza djece i sve smo znači to proveli kroz naše akte i kroz županijsku skupštinu. I proračun za 2024. godinu bit će usmjeren stvaranju puno boljih uvjeta života na hrvatskom istoku. Nastavljamo naravno i dalje povećavati sredstva za demografiju, za obitelji slabog socijalnog statusa, za umirovljenike, za studente, za gospodarstvo, za poljoprivredu, turizam, dakle sve ono gdje temeljimo naš razvoj sutra.
No da bi se pokrenuo razvoj, Vukovarsko-srijemska županija mora će prvo riješiti negativne posljedice afričke svinjske kuge. Imam najave da sutra bi trebala u Europskoj komisiji biti donesena odluka, odnosno sve je učinjeno da to tako bude, da se dozvoli klanje za osobne potrebe kod nas. Objavu ćemo, ukoliko to tako bude, znati sutra, već od sljedećeg tjedna možemo očekivati i promjenu. U srpnju je Vukovarsko-srijemsku županiju pogodilo i olujno nevrijeme, a posljedice se još uvijek saniraju. Iznosi koje smo dobili iz fonda za Republike Hrvatske je 7,2 miliona eura. Sredstva nisu u potpunosti potrošena do sada jer imamo dva kriterija. Jedan kriterij je bio naknada za potvrde koje su ljudi dobivali, dakle za popravak stambenih objekata, a drugi dio je onaj dio koji je jedinica lokalne samouprave uložila da bi se sanirala sve štete. Predsjednik Vukovarsko-srijemske županijske skupštine istaknuo je kako su sve odluke za bolji život na hrvatskom istoku donesene zajednički. Ovdje bi volio se zahvaliti, naglasiti jako dobru suradnju između, što možda izvuči malo čudno, vladajuće većine i manjine, međutim svi su dobili prostora, znači da komuniciraju, da gestikuliraju, da iznesu svoje stavove i mišljenja, i ukoliko su oni bili u cilju i želji, htjenju da pomognemo radu županije i prvenstveno stanovništvo naše županije, bili su prihvaćeni, stavljeni su na točku dnevnog reda kao takvi prihvaćeni. Lions klub Osijek već 25 godina stipendira najbolje studente Osječkog sveučilišta. Svake godine sveučilište broji sve više sastavnica, pa je ove stipendije zaslužilo njih 17, koji su njihovi matični fakulteti proglasili najboljima. Svečanost je upriličena u auli rektorata. Branko je najbolji student osječke medicine, pohađa 6. godinu, a 5. je završio s prosjekom 5.0 i jedan je od stipendista Osječkog Lions kluba. Naravno da ova nagrada puno znači meni osobno, vjerujem i svima ostalima koji su je dobili. Lions klub, koliko sam upoznat, je humanitarna organizacija koja se bavi pomaganjem među ostalim bolesnicima, a meni kao budućem doktoru jako znači da prepoznaju kako moj trud, tako i da vide ono što je potrebno ljudima koji su potrebiti. Moniki se jako sviđa arhitektonsko i građevinsko rješenje trga Vatroslava Lisinskog. Djevojka rodom iz Kiseljaka, najbolja je studentica Osječkog građevinskog i arhitektonskog fakulteta. Naravno da znači osobito kao student u drugoj državi, u drugom gradu, svemu. Na što ću potrošiti? Pa najvjerojatnije na zabavu, druženje, jer toga ne nedostaje nikad. Osječki Lionsi najbolje studente Osječkog sveučilišta stipendiraju već punih 25 godina. Nagradit ćemo 17 studenata. Svake godine u sklopu našeg sveučilišta broj sastavnica sve više raste. Tako da evo u zadnjih 25 godina u suradnji s Lions klubom Đakovo smo preko 650 studenata nagradili. Ove godine nagrada će iznositi 200 eura i nadam se da će svima pomoći barem malo u ovim teškim vremenima. Lions klubovi danas postoje u više od 200 zemalja i okupljaju više od 1,5 milijuna dobročinitelja, a u njima će možda završiti i neki od ovih stipendista. Ne bi bilo prvi put. Mnogi od njih su danas zasluženi članovi našeg društva, mnogi su uz pomoć naše stipendije, dalje su im se otvorile vrata, pa su se zaposlili i ostali u našem lijepom Osijeku. Nama će cilj biti da ovom akcijom potaknemo na mlade da se i uključe i priključe u sklopu Leo kluba mladeži ili Lions naš seniora. Ovogodišnje stipendiste nagradili su na prigodnoj svečanosti održanoj u auli rektorata. Nastupima u Đurđenovcu i Slavonskom Brodu završeno je pojedinačno prvenstvo regije Istok za kuglače, među kojima je najbolji ukupni rezultat i prvo mjesto, kao i prošle godine, osvojio Darko Zovko iz KK Nove Nade iz Požege, ispred kuglača Osijeka Marija Mušanića te Igora Šarkezija, člana KK Đurđenovac. Ukupno 7 najboljih s prvenstva regije Istok ide u kvalifikacije na pojedinačno prvenstvo Hrvatske. Istovremeno, najbolje kuglačice regije Istok nastupile su u Slavonskom Brodu, gdje je pobjedila Ivona Đapić iz KK Obrtnik iz Nove Gradiške, druga je bila igračica KK Osijek Štefica Pofuk, a treća Marija Čukić iz KK Obrtnik iz Slavonskog Broda. Navedene 3 najbolje kuglačice na regionalnom natjecanju također su se plasirale na pojedinačno državno prvenstvo.
Vrijeme sutra u unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno u Gorskom kotaru i Lici, u Višem gorju mjestimice moguće malo su snježice i snijega. Posvuda će pak biti vjetrovito, u unutrašnjosti uz umjeren sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka u Slavoniji oko 2, dnevna na istoku do 6 Celzijevih stupnjeva. Toliko u Dnevniku, poštovani, hvala što ste bili s nama. Budite i u nastavku Večeri uz naš program. Doviđenja.